Ovo izvješće o netrpeljivosti i napadima na katoličku crkvu je drugo takvo izvješće Udruge U ime obitelji. Prvo smo objavili za 2020. godinu. Udruga U ime obitelji smatra da je svaka konstruktivna kritika preduvjet osobnog i društvenog razvoja, ali ona treba biti utemeljena u činjenicama. Ovo izvješće pokazuje da u Hrvatskoj postoji društveni paradoks da je vjerska zajednica koja je po broju najveća, ona je koja je najizloženija napadima, neutemeljenim napadima, hajkama, kampanjama, laži, neistina, širenja netrpeljivosti na crkvu i na vjernike koji djeluju u društvu. Nadamo se da je ovaj okrugli stol i naše izvješće, da je doprinos razlikovanju onih koji znadu davati konstruktivnu kritiku od onih koji u stvari šire netrpeljivosti i mržnju prema jednoj društvenoj skupini. Hvala.